namjeravaju li se građani preletima borbenih aviona, kako kaže predsjednik Republike Milanovića? Dakle, u situaciji u kojoj imamo nedavni pad bespostavne letelice praktički u širi centar grada Zagreba, u situaciji u kojoj naši građani kupuju jod unatoč preporukama struke da to ne rade, u situaciji u kojima se stvaraju zalihe hrane, jučer smo vidjeli podatak da hrvatski građani na tjednoj razini troše 160 miliona kuna više za hranu nego što je to inače, u situaciji kada imamo nekoliko stotina kilometara dalje od Zagreba jednu nezapamćenu agresiju na jednu suverenu državu, ja ne znam koga uznemirava let hrvatskih i savezničkih zrakoplova na hrvatskom nebu. Dakle, taj prelet je bio najavljen u sklopu legitimne vojne vježbe za koju je vrhovni zapovjednik oružanih snaga dao suglasnost. Poletili su sa nosača aviona na kojima je bio glavni stožer, načelnik glavnog stožera hrvatskih oružanih snaga, u jednu misiju koja je imala potpuno jasne i komunicirane ciljeve pružanja, pokazivanja solidarnosti, pružanje potpore hrvatskoj državi u jednom trenutku kada smo isto tako nedavno imali jedno nezapamćeno oskvrnuće naših zračnog prostora, naše sigurnosti, kada su se pojavili mnogi upitnici, kada su se i u javnom prostoru počela postavljati pitanje povjerenja između NATO saveznika različitih članica, znači u jednoj akciji koja je trebala pojačati tu solidarnost, ukazati na nju, ona se očito na jednom mjestu smatra kao ugroza. E sada, znate, ja sam primijetio da predsjednik, odnosno zvaću ga onako kako on voli da ga se zove, da vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske je preuzeo u zadnje vrijeme jedan moto: učinit ću sve što mogu. To je u redu, ali mislim da bi nam trebao deklarirati ciljeve svog djelovanja, jer možda mi ga smatramo neuspješnim, možda on vrlo uspješan. Dakle, mislim da bi bilo dobro da predsjednik Republike deklarira ciljeve i smisao ovakvog djelovanja, donošenje ovakvih zapovjedi, za koje sad čujemo da su se nešto mijenjale, nismo ni vidjeli kako ta zapovjed izgleda. Mi smo, Ured predsjednika Republike Hrvatske je javnosti i na službenim stranicama Ureda predsjednika objavio urbi et orbi i hrvatskoj i evropskoj i međunarodnoj zajednici i javnosti jednu odluku koja, ja ne znam na koji način bi netko, čak i da je dobronamjeran, mogao je protumačiti, osim kao nastojanje da se Hrvatska krene izvlačiti iz sustava kolektivne sigurnosti. Ja sam vas samo dobro shvatila, predsjednik je potpisao naredbu da lete rafale. Ja, nažalost, nisam uspio do ovog trenutka ni od koga, koga sam pitao, saznati postoji li ta naredba, jer me zanima naredba, mora imati i članak Ustava i članak zakona na koji se, odnosno zapovjed na koje se pozivate u toj zapovjedi. Mi imamo samo, barem ja, priopćenje za javnost, koje je potpisao glasnogovornik Ureda predsjednika Republike. Ali zanima me ova prva naredba za prelet, ne za zapovjed. Pa ja nju, ja o njoj govorim. Jeste vi vidjeli tu? Pa ne, zato što ste vi rekli, pa ja nisam vidjela... Pa dakle, postoji priopćenje u kojem se govori o zapovjedi. O zapovjedi. O prelet. O zapovjedi kojom se zabranjuje prelet. Ja vas pitam za prvotnu odluku da francuski rafali prelete iznad Zagreba i drugih dijelova. Je li predsjednik Republike potpisnik, supotpisnik te... Pa naravno, predsjednik Republike je mogao pravno napraviti sljedeće. Mogao je povući svoju suglasnost na odvijanje te vojne vježbe i onda bi se vidjelo bili onda nosač zrakoplova, aviona, francuski, napustio hrvatske teritorijalne vode, jer je predsjednik Republike koji je dao suglasnost za tu vojnu vježbu, sada tu suglasnost povukao.